Nakon prošlogodišnjeg uspješnog prvog izdanja Frankopanskog uskrsa u Kaštelu, grad Grobnik ponovno je bio domaćin ovog jedinstvenog događaja na uskrsni ponedjeljak. Bila je to odlična prilika za predstavljanje najdužeg šišera u povijesti Grobnika, ali i šire. Najukusnija pletenica u Hrvatskoj. Ste vidjeli ikad dužu pletenicu od ove? Nisam nikad. Ovogodišnja pletenica lanjsku je prešišala za 70 cm, te tako ove godine njena dužina iznosi 15 metara i 70 cm. Odlično, ni preslatka i tako jako dobra. Ćete vi probati malo? Mi jesmo, mi smo se uvjerili. Prekrasno, ovako je, treba stalno biti, da smo veseli i sretni, je tako? I da uživamo. Vrijeme je fantastično, ljudi je jako puno, dičice, super je. Organizatori su pažnju posebno usmjerili prema najmlađima za koje su pripremili mnoštvo sadržaja. Frankopanska radionica, frankopanska potraga za jajima, bit će tu i maskota Zekota, maskota Medota. Tu je i srednjovjekovni vrtuljak za najmlađe i jedan kovač koji će za sve izrađivati novčiće sreće. Naravno, najviše interesa izazvala je potraga za jajima. Evo kako je Kaštel zbog svoje strukture jako interesantan, djeca će imati prilike u potragu za jajima istražiti sve kutke Kaštela i ovaj naš predivni Kaštel istražiti ono do zadnjega kamena. Pripremili smo im više od 100 jaja i nagrade za najuspješnije tragače. Ulaz je bio besplatan za sve posjetitelje. Kao i frankopanski čaj, frankopanski šišer koji dijelimo. I evo ovim putem bi se još i zahvalila našim udrugama Vidov San i Grobničkim štrigama koji su uletile tu na našu zamolbu i pomažu nam cijeli dan i u dijeljenju i u sudjelovanju u cijeloj ovoj priči. Okupljene su zabavljali Duško Jeličić Dule i njegova bonaca. Uvijek nam je zadovoljstvo prit na Grobnik za kantat. Želim svima sretan Uskrs. Neka uživaju u ovom prekrasnom vremenu i u ovom prekrasnom kraju. Sa sjetom se sjetim Vlasta Juretić i jedan joj pozdrav ovim putem. Osim šišera, gastro ponudu upotpunila je udruga Vidov San za čistu planetu. To je već nekakav naš dugogodišnji rad i ponavljamo se svako proljeće, to je naš zeleni stol, edukativni kutak gdje mi sakupimo medveđi luk, vlasac, i na neki svoj način napravimo pesto, poznati medveđi luk od pesto od medveđeg luka sa prženim bademom. Posjetitelji su imali mogućnosti zabilježiti uspomenu na ovaj dan na posebnim fotopointima, a zabava je trajala sve do 17 sati. Ovo događanje poslužilo je kao idealan uvod u događanjima bogato proljeće na Grobniku.